sam bio mali, reko še mi bit ćeš doktor. Pomagat ćeš ljudima kada ih zaboli, popravljat ćeš glavni motor tijela ljudskog. Pomislih nije to ni tako loše, ima i gorih stvari. Šećeš se cijeli dan u bijelom mantilu i gledaš samo lijepe stvari tijela ženskog. Mama, kako to da nisam doktor, a nisam više mali? Mama, kako to da nisam doktor, a nisam više mali? Sanjam sam o tome godine mnoge i svirao gitaru. U dvadesete me napustiše snovi i tada upitah mamu. Mama, kako to da nisam doktor, a nisam više mali? Mama, kako to da nisam doktor, a nisam više mali? I tada upitah mamu. Mama, kako to da nisam doktor, a nisam više mali? Mama, kako to da nisam doktor, a nisam više mali?